sprječavanje pranja novca, baš nema često priliku, odnosno ovo je prvi put da na ovaj način istupamo u javnosti, ja bih vam samo kratko, jer neću biti dugo povećajem, rekao nešto o sustavu sprječavanja pranja novca i financiranja terorizma. Znači, ured je biti financijsko obavještena jedinica Republike Hrvatske, naša primarna i glavna zadaća je da nakon zaprimljenih obavijesti o sumnjivim transakcijama koje zaprimamo od banaka, odnosno od privatnog sektora, ili od državnih tijela, ili od inozemnih naših partnera, započnemo analitičku obradu i rezultate naših analiza dostavimo na dalje postupanje tijelima kaznenog progona. Znači, vidite i sami iz ovog uvoda da sustav sprječavanja pranja novca je dosta velik, robustan sustav koji uključuje interaktivnu, proaktivnu suradnju i državnih tijela i privatnog sektora. Ono što mogu reći vezano za ovaj konkretan slučaj, evo, nadam se razumijet ćete da neću biti u mogućnosti iznositi detalje postupanja nadležnih tijela, odnosno ureda u svojoj punini, je da je u ovom konkretnom slučaju zaista ostvarena puna učinkovitost svih sudionika sustava koji su ovdje sudjelovali. Znači, ovdje imamo Ured za sprječavanje pranja novca, Poreznu upravu, policiju, Ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta koji je sve koordinirao nakon što je o tome po slučaju obaviješten, i svakako bi naglasio izrazito aktivnu i učinkovitu ulogu banaka i ostalih obveznika u ovom slučaju. Znači, u ovom konkretnom slučaju je Ured za sprječavanje pranja novca, nakon što je zaprimio obavijesti o sumnjivim transakcijama od banaka, proveo analitičku obradu, o svemu obavijestio Ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta, koji je onda sukladno svojim ovlastima i Zakonu o kaznenom postupku započeo kriminalističko istraživanje. Ono što je, recimo, u radu ureda nama u biti uvijek najvažnija stvar, najinteresantnija ovlast koju imamo, je blokada sumnjivih sredstava. Naravno, naš cilj kao cilj svih drugih u ovom sustavu je da se onemogući korištenje imovinske koristi koja je stečena kaznenim djelom, bilo kroz počinjenje tih predikatnih kaznenih djela, bilo kroz pranje novca. I ovo je stvarno specifičan slučaj jer je u biti rezultirao sa blokadom najvećeg iznosa, znači u povijesti ureda. To je neka protuvrijednost u kunama od cirka 813 miliona kuna koji su blokirani u 8 poslovnih banaka po 16 računa, odnosno u 6 otvorenih investicijskih fondova kojima upravljaju 3 društva za investicijskim fondovima. Tamo, čisto da imate neku predodžbu, od tih 813 miliona kuna u ovim investicijskim fondovima je blokirano 1,8 miliona eura. Isto tako, identificirane su i nekretnine koje su stjecane u fazi ovog postupka, koje će onda, ali evo, to druge institucije će možda više o tome isto tako biti predmet ovih privremenih mjera osiguranja oduzimanja imovinske koristi, koje su isto tako znatnog iznosa od nekih minimalno 3 miliona eura.